Što vi mislite osobno? Ja bih bio najsretniji kad bi Đosak bio s nama tu. Ovoga, i da mu se ta zahvala što je cijeli svoj život činio kao glazbenik, kao jedan humanitarac i kao čovjek koji se dosta bavio i sa sportom. I sve to skupa, znate celu priču. Drago mi je da normalno da je grad kao takav i njegov grad prepoznao tu njegovu veličinu i ono što bi se reklo što najmanje se nam može, nažalost spokojno napraviti, je dati mu na ovaj način jednu veliku čast da park u biti mjesto gdje je on i živjel i boravio, ovoga dobije njegovo ime i ja sam zahvalan gradu i inicijativu. Po čemu ćete ga vi osobno pamtiti osim kao glazbenika? Tome bi se... Mi smo svi emisari dobre volje. Kao čovjek definitivno ovoga, sve puse. Od topline, iskrenosti do svega ono što čini čovjeka čovjeka. A kao glazbenik znate sve što je ostavi za sebe i za ovo pokolenje. Ja gledam danas ta jedna mlada generacija koja prepoznaje ne samo pjesme Parka Valjka, nego i Atomskog skloništa i svih tih bendova iz tog vremena. To je samo znak da pjesme nikad ne umiru, a ni ljudi koji zvuku pjesme nikad neće umiru.